kako ste ih vi doživjeli? Dobro. Dobro, dobro, sve je bilo dobro. Mislim da je predsjednica u prvom nastupu pokušala pomiriti puno stvari. Ali govor je lakše napisati, izgovoriti nego učiniti. Pa sve nas treba provjeravati, i građani i mi međusobno, da li smo u tome dosljedni i da li smo uporni u izgradnji hrvatskog društva koje treba promatrati u budućnosti više nego u sadašnjosti i više nego u prošlosti. Ako to uspije predsjednica, bit će dobro. Hvala. Hvala.